Skratka, Deja, dobrodošla, da veselim. Najprej za začetek, da ne postavimo takoj tistega vprašanja je, kaj je kultura nova? Kaj je kultura nova dela? Ovaj mikrofon. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Nadam se da ćete lako pratiti ovaj moj hrvatski jezik i da ćete zapravo razumjeti sve što rado želim sa vama podijeliti i zahvaljujem dakle organizatorima da su nam uopće omogućili da predstavimo ono što radimo u Hrvatskoj i nadamo se da to može biti i velika inspiracija za sve vas za daljnje djelovanje i ono što bi se reklo za bottom-up inicijative i zagovaranja. Kratko, što je zaklada? Zaklada Kultura Nova je dakle, fundacija u Hrvatskoj, postoji taj zakon o zakladama i fundacijama, pa onda razlikujemo to po imenima, dakle imamo zaklade koje djeluju dugoročno i fundacije koje djeluju kratkoročno. Mislim, naravno da su morali izmisliti nešto tako da nam zakompliciraju život, barem u ovom terminološkom aspektu. Dakle, zaklada je osnovana kako bi pružila stručnu i financijsku podršku organizacijama civilnog društva na području suvremene kulture i umjetnosti. I to je ono što piše u zakonu o zakladi Kultura Nova, koja je dakle osnovana kao javna fundacija, dakle osnivač je zapravo Republika Hrvatska. Zakon je donio Hrvatski sabor sredinom 2011. godine. Ono što je jako zanimljivo za samu zakladu je da je ona uspješna, rezultat uspješne dugogodišnje zagovaračke inicijative koju su pokrenule upravo organizacije civilnog društva u ovom području suvremene kulture i umjetnosti, prepoznavši da je unutar postojećeg hrvatskog kulturnog modela, koji dakle nije na adekvatan način osiguravao podršku civilnom sektoru u kulturi, potrebno osigurati jednu mjeru u ovom okviru financiranja koja će zapravo doprinijeti stabilizaciji, a onda i daljem razvoju civilnog sektora u kulturi. I kao ta mjera je zapravo prepoznata ideja osnivanja posebne zaklade za ovo područje. Ako vas bude zanimalo, možemo i nešto detaljnije samo o tom procesu zagovaranja, ali evo, za sad da u crtama to je zaklada Kultura Nova. Ono što bi se u ovom filantropskom svijetu reklo, zaklada djeluje kao grant making fondacija i kao operativna operating foundation. Što znači dakle da mi s jedne strane raspisujemo različite natječaje, odnosno u našem slučaju mi ih nazivamo javnim pozivima putem kojih dodjeljujemo sredstva, takozvana bespovratna sredstva, dakle udrugama i umjetničkim organizacijama, a također i operativno djelujemo, dakle počinjemo u ovoj godini jer smo nedavno osnovani, da je ta mlada institucija, pokrećemo i razvijamo različite programe kao što su istraživanja, edukacija i neki drugi dodatni projekti putem kojih zapravo smjeramo jačanju samih organizacija zbog kojih smo i osnovani. In zdaj najbolj bistveno vprašanje. Vas sofinancira Nacionalna loterija Hrvaške. Čigava ideja je to bila, čigava inicijativa, kako je ta postopek, da ste vi prišli do sredstva Nacionalne loterije, kako se to zgodilo? To se mi zdi nas zelo zanimljivo v Sloveniji. Okay, dakle, sad malo o tom zagovaračkom procesu, ali ono što mogu prije svega reći je za razliku od Slovenije, u Hrvatskoj još od samih početaka kada se zapravo donijela ta odluka da se dio sredstava, konkretno 50% iz nacionalne lutrije, ali od igara na sreću i nametnih igara, uzima za ove društveno korisne svrhe, definirano je 8 područja. I među tih 8 područja je definirana i kultura, kao jedno od onih područja u koje će se ulagati upravo ova sredstva iz nacionalne lutrije, ali zapravo i svih drugih, dakle ne samo iz Hrvatske lutrije, nego i svih drugih organizatora igara na sreću i nagradnih igara. I sad po novom, jučer sam baš vidjela u medijima da je hrvatski ministar financija dao prijedlog novog zakona o tim
prihodima od igara na sreću, gdje zapravo se daje prijedlog da se još dodatno oporezuju neki dobici koji bi se onda slijevali u ovu kasu koja se dijeli između tih 8 područja. Dakle, mi u Hrvatskoj nismo imali ovu situaciju koju vi imate u Sloveniji, a to je da zapravo se iz nacionalne lutrije ne financira područje kulture. Mi smo dakle imali tih definiranih 8 područja i u području kulture, dok nije postojala zaklada Kultura Nova, su se ta sredstva dijelila između Ministarstva kulture i Ministarstva vanjskih poslova. Danas je to Ministarstvo vanjskih i europskih integracija. I oni su zapravo ta lutrijska sredstva koristili za svoje različite programe i projekte. Ono što oni nisu u potpunosti poštovali, a nisam sigurna i da danas poštuju, jako je teško ući u trag tim sredstvima kad se ona sliju u kasicu Ministarstva kulture, pa se onda zapravo pomiješaju sa ovim drugim sredstvima iz državnog proračuna koji dolaze zapravo iz ovih direktnih izvora. Ovo je isto dio državnog proračuna, ali na ovim namjenskim pozicijama i kontovima, kako bi se to valjda stručno sve kazalo. U svakom slučaju, dakle, ono što oni zasigurno nisu prije poštivali je da se iz ovih sredstava lutrije financiraju organizacije civilnog društva, što u samom zakonu donekle u smjernicama nekim stoji. On naravno nije dovoljno precizan, jer većina naših zakona ili ne korespondira sa drugim zakonima ili nije dovoljno precizna, pa ih onda jedan pravnik interpretira ovako, drugi onako, financijaši pak na neki svoj način. Ali recimo ljudi koji vode Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske, to je tijelo koje je osnovano 98 godina u Hrvatskoj i koje je zaduženo upravo za to da se bore za bolju poziciju civilnog društva u Hrvatskoj. Njihova interpretacija zakona o igrama na sreću je da se tih 50% sredstava troši samo na organizacije civilnog društva za njihove programe koji su od općeg dobra. Sada dakle da se vratim, s obzirom da smo mi imali tu konstelaciju u Hrvatskoj, da je već kultura postojala kao definirano područje, mi nismo morali se boriti da se formira posebno područje za kulturu u koju bi se dakle ulagala ova lutrijska sredstva. Ali ono što smo morali je bilo zapravo dobiti uopće konstelaciju unutar političkog okvira, ako ćemo tako, koja će zapravo ovu ideju koja je došla iz samog civilnog društva, dakle osnivanja posebne zaklade za civilni sektor u polju suvremene kulture i umjetnosti, u biti podržati. Ono što je nama išlo dodatno u korist u cijeloj toj priči jeste da je 2003. godine u Hrvatskoj osnovana nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva. Koliko je meni poznato, u Sloveniji još uvijek ne postoji ništa slično tome. I ta nacionalna zaklada je nas na neki način ohrabrila. Kad kažem nas, mislim na sve one koji su pripadnike civilnog društva, jer ja sam zapravo prije nego što sam napravila ovaj skok u javni sektor prije 2 godine, godinama radila upravo u brojnim organizacijama civilnog društva u Hrvatskoj koji su djelovali u polju kulture i umjetnosti. Dakle, nacionalna zaklada nas je ohrabrila svojim postojanjem i ona je na neki način nama pokazala da je moguće napraviti nešto tako unutar hrvatskog sustava. I krenulo se 2004. godine sa zagovaranjem. Prva zapravo ideja koja je iznesena uopće o osnivanju posebne zaklade, koje smo kasnije dali ime Kultura Nova inspirirani, ako se sjećate, ne znam da li je to zapravo bilo i u Sloveniji, mislim da je, ali nisam sigurna. Neki krajem 90. početkom 2000. godina je Europska kulturna fondacija zajednički sa Sorosevim uredima pokrenula program Kultura Nova, koja je zapravo bila ideja jačanja kapaciteta organizacije civilnog društva u polju kulture i umjetnosti. I to je bila neka inspiracija za samo ime zaklade Kultura Nova, koje smo mi preuzeli na neki način. Dakle, 2004. godine je u okviru mreže Klačar, za koju vjerujem da je većina vas čula, to je nacionalna mreža u Hrvatskoj, koja okuplja udruge u ovom polju suvremene kulture i umjetnosti,
se izašlo sa tom idejom osnivanja posebne zaklade. Cijela priča je trajala 7 godina, dakle nije išlo tako brzo. Činjenica je i da ni mi koji smo to zagovarali, da nismo bili u potpunosti 100% posvećeni samo toj jednoj priči, nego smo radili paralelno na različitim frontovima. Ključno je u pregovorima i uopće u pregovaranju cijele ideje je bila ključna podrška Vijeća za nove medijske kulture. To je vijeće koje je osnovano pri Ministarstvu kulture kao i sva druga vijeća od 2001. godine koja zapravo daju savjete ministru kulture koji će se programi i projekti financirati na temelju javnih potreba u kulturi. I to vijeće je na prijedlog Teodora Celakovskog, dakle kolege iz Multimedijalnog instituta, koji je zapravo, ja bih osobno rekla, ključna osoba, jer mi to ne ističemo često, volimo nekako ono se svi prikrivati imenom i prezimenom i zapravo uvijek navoditi neke organizacije, kolektive i grupe ljudi koji djeluju na promjenama, ali on je kao član tog vijeća priložio samom vijeću ideju osnivanja zaklade, a to vijeće je zapravo važno zbog toga što je upravo ono prigrlilo ponajviše financiranje upravo udruga i umjetničkih organizacija koje djeluju u ovom progresivnom, inovativnom polju kulture i umjetnosti. Samo vijeće je tu ideju pozdravilo i odlučilo je prezentirati višim instancama u Ministarstvu kulture. I kada je ideja prezentirana negdje 2007. godine, te više instance u Ministarstvu kulture su rekla da se njima to sviđa i da samo vijeće radi nešto detaljnije taj prijedlog i ukoliko oni u tom prijedlogu prepoznaju doista istinsku potrebu za osnivanje takve jedne posebne zaklade, da bi oni razmislili i na tom dalje djelovali. Nakon što je napisan taj prijedlog, koji u principu više sadržavao ovu argumentaciju oko tog što je značaj danas civilnog sektora u kulturi, da su se promijenile okolnosti u posljednjih 20 godina, naprosto da postojeći kulturni model više ne može odgovoriti na potrebe novih aktera koji su stupili na ovu kulturnu scenu, jer je taj kulturni model primarno fokusiran na javne kulturne ustanove, pokrivajući im, dakle, infrastrukturu, plaće zaposlenika i programe, a svima drugima, dakle, ovim akterima iz privatnog, ovog profitnog i privatnog neprofitnog sektora, dakle, civilnog i trećeg, pokriva samo programe za koje se moraju natjecati iz godine u godinu. I na temelju, dakle, te argumentacije Ministarstvo kulture je donijelo odluku da krenu ovaj projekt. Osnovali su radnu skupinu od nekih 5-6 ljudi, među kojima je bio i spomenuti ured za udruge i spomenuta Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva i oni su radili na izradi nacrta zakona o zakladi Kultura Nova. I onda je to tako, nacrt je napravljen, pa se čekao pravi pogodni trenutak, u međuvremenu je došlo do nekih političkih promjena u Hrvatskoj, dobili smo i novog ministra, nakon novog Bože Biškupića je došao Jasen Mesić, ali je već i ministar Bože Biškupić zapravo dao zeleno svjetlo. Tu je tajnica državna Nina Obuljen također odigrala veliku ulogu. Dakle, bilo je ključno dobiti ljude koji su bili na pozicijama, koji su podržali tu ideju, dali je zeleno svjetlo i koji su onda na neki način stvari uzeli. Zdravo seljački, sve super rečeno. I to je to. Pardon, kako to konkretno izgleda, recimo, što se tiče nacionalne loterije? Eto, raspisaj to direktno financiranje i koliko tega daje? Dakle, ovako, kao što sam rekla, odluka o postupcima lutrijskih sredstava se donosi na godišnjoj razini. Donosi se tako što se donese taj jedan akt, zove se uredba o korisnicima lutrijskih sredstava i tu uredbu donosi, odnosno usvaja Vlada Republike Hrvatske, trenutno na prijedlog međuresornog povjerenstva koje je osnovano prije 2 godine, a sastavljeno je od svih korisnika lutrijskih sredstava. I ti postupci se dijele prvo između područja, 8 je područja, jedno od njih je kultura, rekla sam,
preostalih je, ne znam, sport, socijala, civilno društvo, tehnička kultura i tako dalje. Najveći postotak od tih 100% koji se dijeli između 8 područja, kome ide? Sport, naravno. Do prošle godine je to bilo 35%. Sad su uspjeli smanjiti malo, mislim na 33, bili su teški pregovori u igri. I onda se, dakle, unutar tih područja, u svakom od tih područja, u svotu novaca dobijete, dakle, tih 35% ili 11% koliko je za kulturu, onda to tretirate kao nekih novih 100%, i onda se tih 100% dijeli između različitih korisnika. U području kulture rekla sam da je to Ministarstvo kulture, Ministarstvo vanjskih i europskih integracija i sad po novom Zaklada kulture nova. Od prije 2 godine do sad se to događalo tako nekako ispod stola, pregovori u nekim mutnim putovima, raznih okupljališta i slično, dakle bilo je krajnje netransparentno. Kultura da je bolje. Da. Unatrag 2 godine je to nešto transparentnije, rekla bih, otkako je osnovano to međuresorno povjerenstvo. Ured za udruge je preuzeo koordinaciju donošenja uredbe na temelju izrade sektorskih analiza i obrazloženja. To znači da svaki korisnik ima priliku napisati koji su njegovi planovi za financiranje u sljedećoj godini i onda reći kolika sredstva su mu potrebna. Mi smo, zahvaljujući tome, mi smo startali sa 3 miliona kuna 2012. godine i ta sredstva smo dobili dobrom voljom nove konstelacije, nove uprave u Ministarstvu kulture, jer se nama prilikom osnivanja zaklade dogodila i promjena vlasti. Ono što je za nas bila sretna okolnost da je nova ekipa u Ministarstvu kulture nas u potpunosti podržala. Dakle, nismo imali donijeli smo zakon, sad smo krenuli u osnivanje i kao, sad nema novaca za vas. Dobili smo neke novce koji naravno nisu bili dostatni za sve potrebe, to je negdje oko 400.000 eura, ali smo mi već u prvoj godini zapravo djelovali smo svega nekoliko mjeseci, tek smo raspisali prvi natječaj, smo uspjeli pišući sektorsku analizu čvrsto i jasno argumentirati potrebu za većim sredstvima i mi smo za 400.000 kuna, odnosno 400.000 eura skočili na 1.000.000 eura u 2013. godini. Sada smo opet napravili skok za 2014. godinu, zahvaljujući pisanju tih obrazloženja i našoj uvjerljivosti, očito, tako da smo sad napravili skok na 1.000.000 i recimo 300.000 eura. To su još uvijek dakako mala sredstva u odnosu na ono što je stvarna potreba na terenu, ali su ipak dodatna sredstva, jer ono što je jako važno istaknuti da od samih početaka, od 2004. godine, ono što smo zagovarali je da zaklada mora biti komplementarna postojećim izvorima financiranja. Dakle, nikako ne zamjenski izvor financiranja. Što znači da sa osnivanjem zaklade se ne smije dogoditi da se ovi postojeći izvori na nacionalnoj i subnacionalnim razinama zatvore, dakle da zaključuju vrata, nego da oni i dalje nastave postojati, a da zaklada zapravo funkcionira kao dodana vrijednost. Dakle, kao jedan novi izvor financiranja, gdje su onda i svi programi podrške, dakle svi natječaji koje mi raspisujemo unutar zaklade, osmišljeni upravo na taj komplementaran način. Dakle, gledamo što postoji u sustavu, gdje su rupe unutar tog sustava i kako mi te rupe možemo, tako da kažem, začepiti. Vi se najvaš financirate še iz drugih sredstva, iz drugih naslova, ali zgolj iz amaterijskoga. Mi se za sad, jer naprosto se nismo stizali baviti drugim izvorima sredstava i nabavljanjem sredstava, za sada smo ovisni samo o unutrašnjim sredstvima, što nije dugoročno tako dobro za razvoj jedne institucije i za sve ono što imamo kao svoju propisanu svrhu i što jesu naše ambicije. Tako da je to aspekt koji mi naprosto moramo razvijati. Mi smo prve 2 godine usmjerili potpunosti svoju pažnju na to da dignemo novu instituciju na noge, da je postavimo, da je razvijemo i da raspišemo prve natječaje, dakle da dodijelimo prva sredstva i da provodimo te programe i projekte. Mi smo raspisali sve procedure, protokole,
postavili standarde već u prvoj godini kada zaklada je zapravo imala samo jednog zaposlenika, odnosno mene. Donijeli smo tu vrlo riskantnu odluku da se postepeno razvijamo kao institucija, ali mislim da je bila jako važna zato što smo u startu htjeli svima dati do znanja da nismo napravili novu instituciju da bi ona bila samo i sebi svrha. Tako da mi od samih početaka, pa tako i danas, i to je definitivno smjer dok god je ovaj upravni mandat upravnog odbora i mene kao upraviteljice zaklade na snazi, da svega nekih 12-15% sredstava trošimo za operativne troškove zaklade, to znači za plaće zaposlenika, infrastrukturu i ostalo, a sve ostalo ulažemo u organizaciju civilnog društva, bilo direktno dodjelom sredstava, bilo sa druge strane kroz organiziranje različitih drugih programa i projekata koji će zapravo dugoročno doprinijeti njihovome jačanju. Ok, zgodba je zelo zanimiva in se mi zdi tudi poučna za nas. Malo časa smo vam namenili, ampak vse še, kot sem že v prvi minuti, bom še zdaj postavila gospodinsko vprašanje. Kaj bi vi nam svetovali, kako mi pri nas pridemo do tega denarja? Pred nas je nacionalna loterija rezervirana za šport in humanitarna organizacija. Mislim, nemate izbora, morate dobiti političku volju na svoju stranu, Dakle, morate napraviti izbor na vaše ministarstvo kulture. Dakle, oni su tu ključni koji mogu, barem prema tome kako stvari funkcioniraju u Hrvatskoj, ja nisam dovoljno upoznata, pa možda sad vama dajem neke prijedloge koji su krajnje neprimjenjivi, ali dakle u Hrvatskoj je pitanje nacionalne lutrije na nacionalnoj razini, dakle o tome odlučuje, da kažem, Vlada Republike Hrvatske. Sada ako je slična situacija i ovdje u Sloveniji, onda doista mislim da vaša adresa je Ministarstvo kulture i je dakle vaš zadatak da njima objasnite da ih na neki način privolite da se bore za ta sredstva lutrija. Ono što je pri svemu tome jako važno je činjenica da nije Hrvatska jedina, niti je Hrvatska izmislila toplu vodu. Cijela gotovo Europa, usudila bih se reći, Sjedinjene Američke Države, koje naravno nisu na primjer njihovo pitanje financiranja kulture iz javnih sredstava kao nikad čuli, ali svejedno, Kanada i tako dalje, dakle brojne zemlje koriste upravo nacionalnu lutriju za financiranje ne samo sporta, socijale, invalida, community i slično, nego upravo kulture i umjetnosti. 2002. godine je bila organizirana u Rimu jedna konferencija koja se upravo bavila tim pitanjem financiranjem umjetnosti i kulture iz lutrijskih sredstava i oni su napravili zapravo neko malo istraživanje, da tako kažem, u različitim europskim zemljama i prikupili podatke o tome kako koja zemlja koristi lutrijska sredstva u području kulture i umjetnosti, da li ih koristi, u kojem iznosu, za koja područja, da li ima neki nacionalni fond ili to raspoređuje na različite agencije i sl. Dakle, vi možete koristiti taj know-how i prikupljene informacije kako biste argumentirano zahtijevali da se napravi u Sloveniji određeni pomaci unutar ovog područja. Ono što je još dodatno važno za zagovarati prilikom takvog nekog puta na koji ćete se, ja se nadam, odlučiti jučer, je to da morate čvrsto argumentirati da lutrijska sredstva ne smiju biti zamjenska sredstva za ova ključna javna sredstva iz državnog proračuna. Jer, kažem, u Hrvatskoj je ovo isto dio državnog proračuna, međutim na drugim pozicijama. Tako da se njega ne tretira direktno kao ovaj komad kolača koji kultura u Hrvatskoj dobije, koji je sad spao na 0,60%, u odnosu na sve, gdje nisu lutrijska sredstva pripisana. Dakle, mi se moramo boriti da taj postotak se povećava, dakle ne da se smanjuje. Ono što se možemo dodatno boriti je da se i odnos financiranja iz javnih izvora i privatnih izvora također mijenja
jer je sada u Hrvatskoj situacija 90% iz javnih sredstava, a 10% iz privatnih sredstava koje se koriste za financiranje kulture i umjetnosti. Ali tu treba biti pažljiv, dakle kad govorimo o promjeni tih postotaka, to nikako ne smije značiti da ćemo mi, aha, super, sad ćemo smanjiti ovih 0,60 na još 0,50, pa ćemo na jednu, jel tu upriti. Dakle, stvari su osjetljive i pogotovo kad je razgovor o udruskim sredstvima tijeku, ja uvijek nekako imam određenu zadršku prema njima, jer smatram da je primarno zapravo osigurati ova sredstva javna, koja idu direktno iz državnog proračuna. Evo, ne znam, to nisam vam rekla ništa novo, naravno, sve je samo. Tako blizu nas se še ni zgodilo, temu tako rečem, čeprav vem, da ima veliko držav, predvsej kultura črpe iz nacionalne loterije. Hvala, Deja Vidovič. Sledi odmor in ostanite še naprej z nami.